Mecima izbušene siluete od čeličnog lima kao i dva poprsja oko kojih su tragovi čizama i zahrđala bodljikava žica. Prizor je koji upućenima i neupućenima govori da se u blizini dogodilo nešto zastrašujuće. Na cesti od Vukovara prema Sotinu na skretanju za Ovčaru spomenik je postavljen na inicijativu nedavno preminulog Danijela Rehaka, predsjednika društva bivših zatočenika srpskih logora. Autor je također bivši logoraš, vukovarski branitelj i amaterski kipar Dubravko Dujić Dunja. Na taj način smo željeli mi logoraši da dokažemo obiteljima ubijenih da stalno i uvijek ćemo misliti na te ljude, jer jako je tanka tih noći, te dvije, tri noći bila linija između života i smrti. Eto, mi neki smo se izvukli, oni nažalost nisu, i zbog toga mislim da je naš hrvatski narod dužan je uvijek misliti na te ljude i na obitelji od tih pobijenih ljudi. Šalje jednu čvrstu i poruku bez mržnje prema ikome, ali sa jednom velikom emocijom i energijom da ne zaboravimo svoje žrtve i da ne zaboravimo koliko je trnovit put bio da bi došli i doživjeli slobodan Vukovar i slobodnu Hrvatsku. Sloboda uvijek ima svoju cijenu, ali ono što boli i danas je činjenica kako Hrvatska svoje račune ipak nije ispostavila. Ni za ove ljude kojih je ovo simbolika, osim Haškog tribunala, nijedan hrvatski sud nije donio ni jednu presudu. I za general štab i svu tu silu koja je napala i sručila se na Vukovar i na Hrvatsku, niko od glavnih i odgovornih, govorimo o general štabu JNA, nije odgovarao, niti Dunja, a niti svi logoraši koji su bili zatečeni preko Dunava na teritoriju Republike Srbije nisu dobili zadovoljštvinu, pa niti priznanje ni ispriku od strane Republike Srbije. I to je nešto što me žalosti, jer naše vlasti nikad nisu smogle snage biti dostojne ovih ljudi. Tragove koji su ostavili ubijeni na Ovčari toliko su duboki i značajni za hrvatsku povijest da će se generacija o njih spoticati, slikovito je poručeno iz Vukovara.